Posljednjih dana i tjedana vlada i premijer Plenković se razmeću mjerama pomoći građanima i gospodarstvu u nošenju sa krizom i poskupljenjima. Ono što je zabrinjavajuće jest da vlada sustavno ignorira jednu veliku skupinu naših građana kojoj treba pomoć. Naime, među stotinama tisuća naših sugrađana koji već žive na rubu siromaštva, posebno se ističe jedna skupina koja je već sada postala, kako sam i rekao, sustavno ignorirana. Radi se o četvrtini miliona naših građana čiji su računi blokirani, na koje nitko ne misli i koji su okrutno ostavljeni na milost i nemilost inflacije i ekonomskog tsunamija kojemu se ne nazire kraj. Već sam ranije upozoravao na ovaj problem, zapravo već jedno 4-5 puta, slao otvorena pisma predsjedniku vlade, govorio o tome u Saboru, no sve to očito nije dovoljno da se vlada pokrene. Posebno brine činjenica da je broj građana čiji su računi u dugotrajnoj blokadi, dakle dulje od godinu dana, u stalnom porastu. Pa je tako broj blokiranih potrošača u dugotrajnoj blokadi na dan 31.12.2020. bio 159.000, 31.12.2021. 175.000, a krajem travnja 2022. 181.000. Dakle, ukupno 75% blokiranih su se dugotrajno blokirani potrošači. Radi se o ljudima koji, dakle, iz razno raznih razloga neće biti u stanju se brzo financijski konsolidirati. Preživjeti moraju od iznosa kojim se isplaćuje na zaštićeni račun. Međutim, mnogi blokirani nemaju plaće pa žive od primitaka koji su zaštićeni od ovrhe poput doplatka za djecu, invalidnine i sl. Kada ovome svemu dodamo još činjenicu da različite agencije otkupljuju dugovanja i nemoralnim, a rekao bih i rubno zakonitim radnjama tjeraju ljude u dužničko ropstvo, situacija blokiranih još je gora. Već mi se mjesecima javljaju građani koji su postali žrtve modernog robovlasništva. Pričaju mi svoje tužne priče i ističu kako se nikako iz dužničkog ropstva ne mogu izvući bez pomoći, te kako ih je najviše zapravo pogodila inflacija. Plačući zaključuju da jedino što će ostaviti svoje djeci u nasljeđe su dugovi. Nitko od tih ljudi ne bježi od svog duga. Žele ga vratiti, ali ovakvim lihvarskim žmikanjem ga nikada neće vratiti. U periodu galopirajuće inflacije, to je već izuzetno ugrožene skupine građana, krpanje kraja s krajem ubrzano postaje nemoguća misija. Upravo zbog toga apeliram na vladu još jedan put, po ne znam više ni koji put, da pomogne blokiranima. Kako ne bi sve ostalo samo na apelu, evo, mi socijaldemokrati ili ja sad tu nešto pričam, postoje tri mjere koje bi brzo i jednostavno mogle pomoći blokiranima. Naravno, oni zahtijevaju i promjenu zakona, ali gdje postoji volja, postoji način, to smo više puta vidjeli. Prva mjera je povećati iznos plaće, odnosno mirovine, koji je zaštićen od ovrhe. Drugo je proširiti broj primitaka izuzetih od ovrhe. I treće, možda i najvažnije, promijeniti redoslijed naplate duga. Znači, prvo otplata glavnice, a onda otplata kamata, a ne obrnuto kao što je do sada slučaj, kako bi se izbjeglo dužničko ropstvo blokiranih. Jer mnogi nisu u stanju otplatiti ni mjesečnu kamatu, a onda kamata i dalje raste i zapravo su u začaranom krugu iz kojeg nikad neće izaći. Zato pozivam vladu i premijera da to hitno učine i pomognu ljudima. I evo s ovog mjesta kažem, Andrej, ne budi Superhik, nemoj pomagati samo bogatima i tajkunima, pomozi i onima kojima je pomoć stvarno potrebna.